svi zainteresirani ribolovci, kuhari, predstavnici športsko-ribolovnih društava, kao i ljubitelji ribljih specijaliteta iz cijele Hrvatske, i ove su se godine nadmetali u pripremanju ribljeg paprikaša po domaćoj recepturi. Naravno, riječ je o Ravnokotarskoj fišijadi koja se po 19. put održava u Benkovcu. Ovo je jedna od najstarijih manifestacija uopće, ja mislim, i u Županiji. Ovo je čak 19. po redu. Ravnokotarska fišijada, još dok smo mali bili, se počela održavati. To je u biti na neki način promocija slatkovodne ribe, tu je Vransko jezero blizu. Imamo jako dobre odnose gore sa gradovima Belišćen, sa Vinkovcima, sa našim prijateljima u Slavoniji. Evo, mi njih počastimo ovako i oni nas svojim prisustvom, a i mi njih našim gostoprimstvom, i sve to kulminira jednom feštom za pamćenje i jednom manifestacijom koju će ovo i danas će tu biti pregrč ljudi, gostiju domaćih, stranih, jer ovo je stvarno nešto drugačije što se može kod nas zaživiti. Jesu li Baranjci, Slavonci u većini ili koliko su zastupljeni Dalmatinci u ovom? Većina su Dalmatinci. Ima dosta ekipa, ima preko 30 ekipa koje se natječu u spremanju fiš paprikaša. Većina su naši Dalmatinci, počeli su, već su i oni naučili čak to spremat, ali još uvijek Slavonci drže primat. Ali nek, nešto mi pokupimo od njih, nešto ni od nas, sve to. Bitna je zabava i druženje. Ona je došla, 90-a. Voda sreće, sadilni grada. Ima da krenu, ko iz Negoska. Nek zimlje iša, a srca veli. Su našli nakon mjesec dva, slomila ga puta velika. A ja, voda ga vidim još i sad. U nas braća konje spojila. Se nije nadimio, nije bio na Ravnokotarskoj fišijadi. Evo nas ovdje u Benkovcu, 19. po redu. Ravnokotarska fišijada donosi brdo i mnoštvo lijepih ribljih specijaliteta. Ovdje su svi oni koji vole i žele probati te specijalitete, pa kao i mi, Diadora televizija. Stoga krenimo u napad, idemo vidjeti što se kuha. Iako se na stolovima moglo naći raznih specijaliteta, u prvom planu je, zna se, fiš paprikaš, za koji svatko ima svoju tajnu. Pa moj fiš paprikaš, ja sam zadovoljan, sad ću vam otkriti jednu tajnu, svi dobiju, recimo, natjecatelji jednu porciju, a Jere dobije dvije. I ja to smijem, pogledajte moj kazan, koliki je, i on, mi njega napunimo i mi njega izdijelimo, znači ne pravimo ljuti, nego mi pravimo za naše ljude, nakon ono, normalno, ne? I to se ode, ja sam zadovoljan tu i kasnije tu malo zapivamo, podružimo se i svak svoje kuće. Može na brzinu, što se sve stavi unutra? Pa stavimo papričicu, stavimo vegetu, stavimo pelate, pomidor, vegetu, papar, sve ono što pristoji, samo ne, kao što meću i ovi, samo ne mećemo u jačim količinama, kje one stavio ono čili, paprike, mi to ne mećemo. To je, brate, uida na 8 metara, a ne da ga jedeš. Tajna je u ljubavi prema kuhanju, isto kao prema ženama. Ako nemate ljubav, nemate ništa, ali to je globalna stvar. Znači, za dobar fiš ili za svako dobro jelo, morate to s dušom kuhati, morate to voliti. A sastojci su, pa ne baš i tajne, nego jednostavno sve skupa ukomponirati da to ima neki svoj kompoziciju, neki svoj smisao. Evo ga. To znači da od sjeckanja kapule već mora postati ljubav, ne samo od kuhanja. Apsolutno, apsolutno. Znači od početka, od kapule, u sitno mljevena mora doći kao voda. Jer ne smije biti ono grumenasta,
nego mora biti kao voda. I svi ostali sastojci koji se zmiješaju, vidite ovu bocu ovdje, tu ima svašta unutra. I plus dodaci ovi od paprika, od boje paprike, kvalitete paprike, slatka paprika je najbitnija u kuvanju fiša. Koliko je važna riba i kvaliteta nje? Apsolutno. Dakle, svi sastojci koji dolaze od ribe do svih ovih sastojaka je sve bitno. Kao i u svakom jelu. Svaka mala sitnica, sve je to kompozicija koja daje kvalitetu koju napravite. Tajna, nema tajne. Znači, domaća slavonska paprika, baranjska, riba dobra, ponijeli smo malo i soma da ubacimo sa strane i dobro. Biće dobro sve. Evi. Kako vam se sad čini sve ovo? Početak jeste, ali nekako je baš veselo. Kako vam se čini? Pa s obzirom da smo sinoć došli gledali utakmicu, malo smo tužni zbog toga tu na trgu, ali ovo, mislim, kažem opet, ovo treba doživite. Da. Ima nas tu evo malo iz Bosne, iz Slavonije, ima i Zagorja, koliko vidim, ono, ima od svakuda. Prošle godine smo bili prvi puta pozvani, sudjelovanje je bilo ok, sve super, malo nam je falilo ljutine. U samom tome svemu skupa, u sam dodatak je falio, znači ljutina. Malo sam falija, što bi rekli Dalmatinci. Ove godine odlučili to za papriku. Ove godine ćemo to malo ovako, kao što je bila ona kobasica, pa malo onako kulinova seka, malo ćemo to zapapriti, zaljutiti, na slavonski način. Kako ste prošle godine prošli? Pa nismo odjeli nikakvu nagradu, ali bilo lijepo sudjelovati. I družiti se sa dobrim ljudima i veselom ekipom. Neki su se našli u drugačijim ulogama. Gradonačelniče, inače vašu funkciju vidimo samo u odijelu, ovaj put je sikira u ruci. Ovaj put sam pomoćnik predsjedniku, ne mogu bez predsjednika ništa raditi. Kako to da i vi niste kao, kako to da ste uvatili posla? Ovo je predsjednik me nagovorio da budem pomoćni radnik. A nije vam teško? A nije mi ništa teško. Kad je u pitanju grad i zabava i fišijada i druženje s našim građanima, ništa ne može biti teško. Pa čekamo probati ovaj specijalitet u kojem ste vi sudjelovali. Ma nama je važno da sudjelujemo. Sad nećemo mi sigurno biti poput ovih iskusnih špiš paprikaša koji pripremaju ovaj naši gosti i oni koji dolaze ovdje zapravo se u tom natjecati, ali mi smo evo željeli isto malo sudjelovati. Da ljudi, građani vide da nismo samo dolazimo kušati, nego da i malo pripremamo. Kad vas na Ravnokotarskoj fišijadi ponude sa ribljim čvarcima, ne smijete odbiti, makar to ovako čudno zvuči, okus je opet nešto drugačije, moramo to probati, unutra je češnjak i limun. Ljudi moji, vi ne znate što propuštate. Benkovac, iznad svih. Sve ovo skuhano treba i ocijeniti. I za to je potrebno iskustvo. Presudno normalno, okus je presudan. Ali može tu doći izgled ribe, gustina, boja, sve utječe. Dobro, kažu o ukusima i okusima se ne raspravlja. Pa kako ćete vi onda izabrati najbolji okus? Pa po mojoj ocjeni koji je najbolji. I ono što mene impresira jest činjenica da ćete morati probati 30 jela. Kako to možete nekako iskombinirati? Nakon jednog ide drugo, treće, ili pijete između ili kako to radite? Pa ne, malo vode i malo kruha. Pojedem i onda se može. I mora se. Je li ovo prvi put da vi sudjelujete na ovoj fišijadi ili? 20 godina. Onda mi recite nekako iskustvo, rezime svih onih prijašnjih godina i danas. Pa evo, u svakom poslu, čak i u kuhanju, početak je uvijek najteži. Ali sve bolje i bolje. Za 20 godina ćemo još bolje biti. Jel se nešto mijenja kroz godine ili je sve nekako, ajmo reći, isto? Su recepti isti ili... Pa kako ste vi rekli, o guštima se ne raspravlja. Znači, svako ima svoj gušt i ja prepuštam ljudima kako vole, tako ne kuhaju. Kako bi sve ovo bilo jedno nezaboravno iskustvo za sva osjetila, za dobru zabavu pobrano se i tamburaški sastav. Na Novigradskoj rivi održana je gastromanifestacija Okusi Novigradske dagnje, koja je i ovaj put privukla ljubitelje ove morske delicije. Novigradsko more poznato je po ukusnim i slasnim školjkama u kojima već stoljećima uživaju i mještani i posjetitelji.
Dagnje su bile toliko omiljene da su se služile na carskom dvoru Habsburgovaca u Beću za vrijeme Habsburgske monarhije, u čijem je sastavu bio i sam Novigrad. Ovaj festival daganja već lagano postaje tradicija. Već 5 godina održavamo. Novigradska dagnja je dobila kvalitetu izvornosti. Najbolja je u Hrvatskoj, najbolja je u svijetu. Sve analize su pokazale. Ona je nama kroz povijest bila bitan dio i hrane, tradicije. U ljetnom periodu, sjećam se ko mali, svaki dan je bilo, bile su dagnje na repertuaru. Želimo je se na ovaj način dati pažnju i zahvaliti za prošlost. Svakako da je veliki značaj, posebno ako se želimo prezentirati kroz gastronomsku priču, a Novigrad je zapravo poznat po novigradskim dagnjama, tako da smo unazad 6 mjeseci pokrenuli priču oko novigradske dagnje i večeras je eto dan novigradske dagnje, tako da zapravo svake godine sve više i više nadopunjujemo manifestaciju različitim događanjima, upotpunjavamo program, tako da smo jučer imali kreativnu radionicu, izradu vijenaca sa novigradskim dagnjama, danas je isključivo znači glavna namirnica novigradska dagnja, tako da se sve vrti oko novigradske dagnje, tako da mislim da će imati velikog značaja. Evo, kako turisti reagiraju na ovu manifestaciju? Pa doduše turisti još uvijek ne znaju da je ovo područje zapravo upravo poznato po novigradskim dagnjama. Oni kada dolaze u Novigrad, oni znaju da je Novigrad prvenstveno poznat kao ribarsko mjesto, a tek onda kao turističko mjesto. Tako da dosta su ugodno iznenađeni. Neki nam dolaze iz godine u godinu upravo u vrijeme održavanja ove manifestacije, tako da su već i neki gosti navikli da se zapravo i ova manifestacija događa zadnji tjedan u 6. mjesecu, što me naravno izuzetno veseli. Ono po čemu su novigradske dagnje posebne je između ostalog i njihov način uzgoja, budući kako se cijeli proces vodi na ručni rad. Posebno je radi zrmanje. Zrmanja je hrani, ona je puno bolja, kvalitetnija, puno više hranjivih tvari ima, puno brže napreduje i puno je veća nego ostale dagnje. Imate tu u Novigradu uzgajivače i berače? Tako, imaju uzgajivači i evo, hvala Bogu, održavamo i u kontaktu smo sa restoranima, naročito ovdje u Novigradu, oni na svom meniju imaju novigradsku dagnju, imamo uzgajivače iz Novigrada i ovakvom manifestacijom nastojimo promovirati i njih i vrijednost novigradske dagnje. Posjetitelji su mogli probati 6 različitih jela koja su se pripremala na tradicionalan način, a glavna namirnica naravno novigradska je dagnja. Znači ovdje u Teći imamo novigradski paprikaš od daganja. Znači stara receptura novigradska, friške dagnje izvrtane, znači školjke izvrtane friške dagnje koje se dinstaju na kapuli, luku, paprici, mrkvi, peršinu. Znači ubacimo dagnje i poslije dodamo kumpire koji se kuvaju. Rekli ste staro novigradsko jelo? Staro novigradsko jelo, da. Jer nekad je ovdje bilo uzgajalište dagnja u Novigradu. Uzgajalište daganja i ovo su naše mame, naše bake kuvali. Nekad davno. Jel ove godine ima daganja? Ima. Ima, ako se potrudi, a ima. Da. Evo još da vas pitamo, ovo ste već i prošle godine i preprošle isto tako nešto radile varijacije na temu. Kako ljudi reagiraju, gosti, je li da čekaju probati? Jako dobro. Znači pozitivna je atmosfera, ljudi volu probati sve što je od novigradske dagnje. Jer kažem vam, ovo je friška dagnja isto i ovdje na buzaru, vidite tu. Tu vidite, iđe druga tura buzare. Znači sve je friško, sve je živo, jutros izvađeno iz mora. Evo, krčkaju se znači novigradske domaće dagnje sa njucima. Dakle, ideja? A mislim, ideja je, napravili smo zapravo isti šuk za paštu i za njoke, pa smo uzeli samo 2 različita priloga. Tako da, eto, to je to. Što se po tebi bolje sljubljuje, njoke ili pašta? Pa ne znam, ovo s njokama je nekako malo drugačije, pa možda, mislim, meni je ukusno ovo sa njokama, tako da mislim da je po meni, ovo je nešto malo drugačije nego sa paštom. Nije uobičajeno nekako možda,
Super, vidimo, ljudi se skupljaju, vjerojatno jedva čekaju probati. E, sigurno, da, sigurno. Već par put pitali što domaći, što strani ljudi, tako da, da, da. Evo, kažete nam što vidimo na vašem štandu, što spremate? Ovdje frigamo dagnje, samo obrašnjenje i malo ćemo stoli staviti. Lijepo ćemo poslužiti sa rikolom i malo povrća. Evo, jeste li već sudjelovali na ovoj manifestaciji ovih proteka? Je, ovdje nam je već treća godina i super nam je atmosfera, ekipa, dragi su ljudi i baš nam bude dobro. Kako gosti reagiraju? Možda nikad nisu jeli ovako frigane dagnje? Da, pogotovo stranci pitaju, zanimaju se, vraćaju se na repete, tako to nam je najdraže kad se vrate po više puta. Super. Koji je vama najdraži način spremanja dagnje? Pa mislim kao i da i svima sa buzara i sa paštom. Prošle godine dagnje su bile tražene jer ih nije bilo puno, a srećom ova godina je bolja. Puno bolja nego prošle. Prošla je bila loša radi velikih kiša koje su uništile dosta, ali ova godina je dobra, oporavile su se dagnje, tako da mislim da će oni raditi bez problema. Novigradska dagnja s ponosom nosi oznaku izvornosti, a svake godine u zadnjem tjednu lipnja na Novigradsku rivi njoj se posvećuje fešta od daganja. Manifestacijom Partenca u Lito započelo je još jedno bibinjsko ljeto koje će i ove godine biti bogato događanjima. Tradicionalna gastroglazbena manifestacija uvertira je u ljetni šušur u kojem će uživati domaći i njihovi gosti. U starom selu na Fernaži uživalo se u hrani i glazbi. Godišnja feštica, otvaranje ljetne sezone u Bibinjama, u sklapu Partenca, našeg poznatog kuhara Renata Kraljeva koji je spremao crni rižot. Evo, sve se podijelilo, gosti su zadovoljni i možemo reći da uspješno možemo započeti i još jednu ljetnu sezonu u Bibinjama. Feštu su upotpunile i članice udruge Aktivno Bibinje koje su izložile svoje rukotvorine. Oni su kroz cijelu godinu aktivni, stvarno ih moram pohvaliti za sav obol koji su dali u organizaciji raznih radionica kroz cijelu godinu. Cilj udruge je promocija kulturne baštine Bibinja. Na štandu su se mogli vidjeti očuvani primjerci bibinjskog pleta. Počelo je sa time kad je bio prvi put kad se održavao svjetski dan pletiva. I onda smo pošli sa time što je bila ideja bibinjski plet. To su vam ovi stari pletovi koje su naše babe nosile. Već smo pričali o njima, ali to su baš originali. Ali oni nisu rađeni bili rukom, kako se mislilo, nego su se tkali. I tako je udruga počela sa pletivom i onda smo se svaku godinu došla jedna cura koja zna ovo. Tako imamo curu žensku koja radi, vidite, sa ovim dekupažom. Naša Damira, ona je slikarica, ima svoje slike. Druge cure heklaju, ona je tamo dečko radi krunice. I sve što god vidite, sve je rađeno rukom. Sve imamo ručni rad. Super.
super, svaka čast, baš imate raznovrsno, svega pomalo. Evo, kažete nam večeras, kako vam je tu, evo, počelo je ljeto u Bibinjama? Je. Pa mogu reći, od kad sam ja znam za sad da ovako prije turista nije bilo. Već u četvrtome mjesecu počeli su dolaziti, a već sad je kao da je full sezona. Sezona je počela rano, još u svibnju, kažu nam Bibinjci. Što se tiče posjećenosti, ljetna sezona je svake godine sve bolja i bolja, a Bibinjci se trude da takav bude i ljetni program koji donosi za svakog ponešto. Jedno, mogu reći, stvarno bogato kulturno ljeto, uvijek se trudimo nešto novo ubaciti uz naše tradicionalna događanja. Tu su tri dana bibinskih gušti, dolaze nam TBF, Klapa Rišpet, Boris Oštrić, onda imamo naš bibinski Kogo, tradicionalna gastromanifestacija koja je uvijek svaku godinu bogato posjećena i ima što i za ponuditi što se tiče gastronomije. Isto tako imamo jedan, namo reći, specijal, a to je dolazi nam Tribute to AC/DC, jedna poznata europska grupa iz Italije koja svira glazbu, ali poznate rock benda AC/DC, a oni nam dolaze 21.7. Također nismo zaboravili ni na naše najmlađe, imamo i ove godine Bibinje Family Day, da eto i razveselimo i njih. Isto tako tradicionalni susret Klapa Raspivano Bibinje, Bibinska fešta, Doček fešte, svega pomalo, sve ljude dobre volje pozivam da dođu u Bibinje, ali bit će ovo ljeto stvarno živo u Bibinjama. Već tradicionalno ljeto u Bibinjama je puno događanja. Osim mora, sunca i plaža, Bibinjce i goste čeka i pregršt zabave u večernjim satima. Etnološki odjel Narodnog muzeja Zadar predstavio je na Narodnom trgu KUD Skuti materini iz Vrgade. KUD Skuti materini Vrgada predstavio se glazbeno-plesnim tradicijskim programom, starim vrgadinskim napjevima i vrgadinskim kolom. KUD Skuti materini datira od 2011. godine, evo sada broji 16.
Naših članica zadatak i osnovna funkcija, naša misija je njegovanje tradicije, odnosno kulturne baštine otoka Vrgade i materijalne i nematerijalne promocija te baštine i zapravo da svi vide kako je bogat baštinom naš otok, kako je drevan naš otok i vrijedan dio našeg kulturnog identiteta. Ovo kulturno-umjetničko društvo za sada čine same žene. U KUD-u smo same žene, nije tako bilo na početku, ali izgleda da su se naši muški malo prestrašili. E sad, čega su se prestrašili, ja ne znam, jer zaista, evo pogledajte kako su ove žene krasne i lijepe, nemaju se čega strašiti. Ali naravno, mi ih pozdravljamo, oni su naša logistika, kad god nam treba, kad organiziramo naše manifestacije tradicionalne tijekom ljeta, a to je Vrgadinske užonce na dan Svete Ane i Joakima, 26.7. i na proslavu blagdana Velike Gospe imamo veliku feštu, folklornu, zabavnu, gastronomsku. Naši muški su naravno uvijek uz nas. Naravno, organiziramo puno kulturnih manifestacija, tako da se volimo pohvaliti nekad da smo jedna svojevrsna mala i turistička zajednica našega otoka. I evo, sve što se tiče kulture, sve što se tiče baštine manifestacija, evo, ove vrijedne žene u KUD-u su za to zadužene. Naša zemlja bogata je tradicijom i kulturnom poviješću koja je vidljiva u svakom njenom kutku kroz stare običaje i naravno narodne nošnje. Imam puštan, to je puštan, traverša, košulja, pasica i umetak. Mi nemamo naziv kao neki drugi, mi zovemo samo umetak. Mi smo vam sakupljali, nismo znali kakva je bila Vrgadinska nošnja i sakupljali smo je i gospođa naša osnivačica Vilma Mileta. Prije 11 godina je sakupljala kako je izgledala nošnja, pa smo po tome mi šili i obnavljali, dodavali i oduzimali i svašta. Zatim nam je pomogla gospođa Rada Rastić. Ona nam je dala skicu kako je izgledala nošnja iz 1905. godine njene bake. I to nam je bila osnova za početak. I sad smo tu kako izgledamo. Posebnost Dalmacije i njenih otoka jest izvorni govor, kao i napjevi koji se nastoje oteti zaboravu prenoseći se generacijama. Sakupljali, nije nigdje posebno zapisano, već se sakupljalo od kuće do kuće i pravili smo neki spisak i po tome smo pjevali. Najprije nismo ni znali mi mlađe, ajmo reći, pjevati. Onda su nas starije žene učile i onda su nam došle naše povratnice iz Amerike, naša Mira i Mare. Gdje su tu i one su davno išle u Ameriku i ostaje je govor Vrgadinski. A mi smo uglavnom nevjeste, ja sam iz Omiša.
Vrgadinska. I mi smo sa njima usavršili taj, ajmo reći usavršili, vidjet ćete, usavršili smo melodiju vrgadinsku. Zapravo sve nasljedstvo jedne naše stare glagoljaške pučke crkvene baštine pjevačke. Na našem otoku naime još uvijek se, i to je rijetko, njeguje crkveno pučko glagoljaško pjevanje koje se pjeva na svakoj svetoj nedjeljnoj misi i na sprovodnim povorkama. Tako da evo tu baštinu našu možete i čuti, koja također se prenosi sa koljena na koljeno, odnosno sa uha na uho. Pa ovo sve zapravo što vidite i na nama i što ćete vidjeti, sve prenešeno sa uha na uho. Usmenom predajom. Eto ga. Ovom prilikom predstavili su i tradicijske obrte, predanje vune, pletenje vunjenih čarapa, kukićanje, a prikazali su i stari vrgadinski kolač od suhih smokava. U Kapetanovoj kuli otvorena je izložba umjetnice Mirne Oštarić-Kjer pod nazivom Zvijezdani zidovi. Sama Kapetanova kula poslužila je kao inspiracija za izložbu koja za Mirnu ima posebno značenje. Imala sam par ideja što napraviti, ali nisam se osjećala toliko inspirirana da započnem raditi sve te ideje, pa sam eto odlučila doći u kulu i malo provesti vrijeme ovdje, i tako su u biti nastali radovi. Sama kula i ja smo se povezale i onda sve to tako. Svi radovi nastali su upravo ovdje u povijesnoj kuli koja je s vremenom postala izložbeni prostor. Zvijezdane konstelacije ovom prostoru dale su poseban čar. Kad sam došla u Zadar, kula mi se strašno svidjela i bila sam prvi put gore na kuli. Nakon toga više nisam posjećivala ju, i onda kad sam ponovno se uključila u Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Zadar, pošto ovo je njihov izložbeni prostor, onda sam počela sve više boraviti ovdje i počela sam osjećati tu neku povezanost. Jako mi je lijep pogled s kule, jako mi je lijepo to penjanje, ti zidovi, ne znam, jako mi je romantično, iako i kula ima svoju povijest, ali evo ja stvaram novu. Kombinacijom različitih tehnika nastale su slike koje vješto spajaju astralne motive i apstraktnu umjetnost. Pa većinom su to crteži, frotaži. Imam dvije slike koje su u tehnici akrila. Jedno je ta slika, taj diptih nastao van kule, ali su isto imitirana je površina zidova kule. Svi radovi su nastali ili u prizemlju ili na vrhu, znači to su baš zidovi kule, a onda sam ja poslije još dodatno intervenirala sa nekakvim linijama i to nekakvo zvježdje koje mi je izašlo iz tih zidova sam akcentirala sa tim srebrnim krugovima koji simboliziraju zvijezde. Izložba je nastala u organizaciji Hrvatskog društva likovnih umjetnika Zadar, čije člani sama Mirna. Ovo je tek jedna od mnogih zanimljivih izložbi koje će krasiti zidove kule ovog ljeta. Sljedeća izložba je već gostujuća slikarica iz Splita. Isto zanimljiva izložba, jako. I imamo ih još 4-5 do kraja sezone, jako dobrih, sve boljih.
Kako to izgleda kada zidove kule obasjaju zvijezde, možete pogledati do 15. srpnja. Makedonsko kulturno društvo Biljana u suradnji sa zajednicom Makedonaca u Hrvatskoj pripremilo je program Stvaralaštvo makedonskih umjetnika. U sklopu programa u prostorima Gradske knjižnice Zadar postavljena izložba Pečalbarski pat. Ovakva izložba postavlja se jednom godišnje. Mi svaki put pozivamo nekog makedonskog umjetnika koji živi i radi u Hrvatskoj. Pa evo, naš Makedonac koji živi u Zagrebu, koji u stvari ima preveliki opus svojih slika, jer sam gledala na YouTube-u, to je nešto nenormalno koliko ima slika, pa evo, pokazao se s jednim dijelom svojih slika. Nadam se i idućih godina da ćemo ponovo ga pozvati, da drugi dio neki pokaže svog talenta. Na izložbi postavljene su slike umjetnika Safijudina Limoskog, koji u Zadru izlaže prvi put, a osim slikanja bavi se i glazbom. Te slike koje su ovdje iza mene su nastale ovako mojim razmišljanjem i malo sam htio malo ovo prikazati, ajmo reći, nekakve poluapstraktno, realno i sve onako pomalo, tako bi rekli, kao ova slika ovdje. To je put u nepoznato Aleksandra Makedonskog. Danas bi mi rekli, možda Grci bi se naljutili na to što ja govorim, ali ja ću to reći ovako, javno. Ova druga slika isto također motivirana s more i tako dalje. Ova je Ohrid iza mene, Sveti Jovan Kaneo, crkvica koja je simbol Ohrida. A Ohrid vam izgleda kao i Rovinj. Tako slično na to, tako gravitira. Svestrana osoba, umjetnički svestrana osoba, fantastičan glazbenik koji svira od lakih nota do teških nota, do džeza, što kažemo od Baha do Sevdaha, sve instrumente i vrlo, vrlo je svestran. Međutim, ima i veliki dar za likovnost i želju i ljubav za to. Ima vječnu inspiraciju, stalno je nadahnut. I muzika, glazba i likovnost se nadopunjuju kod njega. Ja to znam slučajno,
jedino po svom primjeru, jer moj otac je bio slikar, Đuro Sedre Akademije, poznati hrvatski slikar i u Zadru je puno izlago je tako. Ja kad sam bila mala curica, pa sam vježbala violončelo, tata bi rado slikao i glazba i u likovno scena dopunjuju. Tako da apsolutno razumijem Savka, on ima svoju vječitu potrebu da se likovno izražava. Makedonski slikari rado se odazivaju na ovakve programe, stoga se u ovom ciklusu očekuje još jedna izložba.